osjećaj je neopisiv. Jako sam sretna, iako je ovo za mene, uvijek mi je teško o tome da govorim, ali jako sam sretna što je ovo zaživjelo i zahvaljujem se jako puno gospođici Lidiji Dugan, bez koje ovo ne bi bilo danas. Previše su me emocije obuzele, tako da jako puno mi znači. Koliko ste vi godine imali u to vrijeme kada se sve to događalo? Kako je izgledala ta vaša ratna sudbina? 13 godina sam imala. Uspjeli ste se spasiti? Da, ja sam u 6. mjesecu 91. Majka me odvezla za Vinkovce, gdje me u Vinkovcima čekala baka koja me odvezla za Bosnu. I do 94. godine nisam znala ništa za majku. Kako je pala? Kao najdivniju osobu na svijetu.